Evo dečki, prije svega čestitke na pobjedi. Pretpostavljam da ste vi uživali ovom prekrasnom ambijentu, otvorenje novog stadiona, a Marine, vjerojatno ti posebno sa prvim pogotkom. A je, lijepo je zabio gol. Pogotovo u ovakvoj atmosferi, ovaj novi ambijent isto za nas je stvarno fenomenalan. Čestitke momčadu na stvarno dobroj igri danas, mislim da smo zaslužili pobjedu. Romane, vaš pogodak ponovno je donio prednost Rijeci u drugo polovreme, još bolje stvarno ste igrali kao momčad, kako se tebi činilo danas? Ja mislim pred ovako publiko jednostavno ne možeš izgubiti utakmice, tako da danas smo imali svi ovo želju da uzmemo 3 boda i mislim da smo napravili sve ono pravo na terenu i zasluženo pobedili. Danas stvarno nije bilo zamjerke, na tribinama volim te Rijeku, ori se cijelo vrijeme, ambijent prekrasan. Evo, meni padaju na pamet puno lijepih stvari, Maleš je ponovno za igru. Što ti se čini? Stvarno se danas dosta toga dobro posložilo. Ovaj stadion, za ovaj klub, to dosta znači za nas igrače, kad je sve blizu, tako znači baš ono ekstra. Romane, pred jedno kratko vremena smo pričali pa smo rekli prva pobjeda kad dođe, vjerojatno bi onda trebala Rijeka krenuti onako kako zna. Kako ti se sad čini, samo pouzdanje? Pa da, sad na ovoj pobjedi trebamo graditi, sad treba još raditi još više i da otpravimo ove greške male što smo imali i stvarno da krenemo sad na gore, ja se nadam. Hvala vam dečki, ispratili ste vatromet, još jednom čestitke.